večer, dragi naši gosti. Pozdravljamo svakoga na ovoljetošnjem natjecanju u pjevanju za talentirane Hrvatice i Hrvate u Mađarskoj. Petrovo-Selski dom kulture i ovoga je listopada na jedan dan bio u znaku natjecanja u pjevanje talentiranih Hrvatica i Hrvata u Mađarskoj pod nazivom Mikrofon. Tradicionalna priredba koja svake godine privuče puno natjecatelja, tako i publiku. A ja sam djevojka sa sela. Na natjecanje se prijavilo 11 natjecatelja, a njihov nastup ocijenio je stručni ocjenjivački sud u sastavu Boris Novak, profesor glazbe, muzičar i voditelj tamburaškog orkestra iz Bora Pinkovac, Mikloš Kohut, dugogodišnji član i glavni vokal Pinka benda i tamburaškog sastava Koprive, te Vlado Kalember, ikona hrvatske glazbene scene, pjevač Srebrnih krila. A zašto su baš pozvali na mikrofon Vladu Kalembera? Prije 2 godine smo slušali Vlado Kalembera u Pinkovcu sa organizatorima, sa Andrašom, i mislili smo da nam ovaj pjevač treba u Petrovom selu, sve jačke znaju i mi i publika cijele Mađarske, tako da pitali smo njega. I na prvo je rekao da će doći i vrlo mi smo bili veseli smo i mislim i publika je bila zadovoljna. Da pišem s tobom iz početka, sve bi sto do posljednjeg redka, bez straha svoju zvijezdu pratim, ne znam srce mudro zbrajati. To moje ime doziva, čudni ljudi, čudnog imena. Ljepotu nađi u svemu, lošu vijest zaboravi i pusti da te nosi rijeka ljubavi. Tvoja. Ne ostavljaj me sad, dok preklinjem te ja, budi sa mnom mir da nađe duša moja. Stručni ocjenjivački sud nije imao lak posao, svi su natjecatelji pokazali zavidne vokalne sposobnosti. Odlična priprema, dugotrajno vježbanje i uloženi trud došli su do izražaja. Kad vidimo ovu publiku, cijeli teren, svi pucaju za nas, za pjevače, za pjevačice, za bend, vrlo mi je dobro, vrlo nam je dobro. Ja znam, cijeli bend radi puno i mi samo ovaj aplauz čekamo i dobijemo uvijek. Vrlo smo zadovoljni zbog ove priredbe. Prvo nisam znala da ovu pjesmu ću otpjevat, tako da prije mjesec dana sam počela slušat ozbiljnije ovu pjesmu i počet pjevat. I na probi sam počela pjevati i osjećala sam da onaj tonalitet je meni malo viši i onda mogla sam reći sviračima da oprostite, ali meni je ovo visoko i mogli smo malo niže odsvirat, odpjevat i tako sam odpjevala. Nek živi ljubav, neka raste cvijet, raširi krila, rođe si se let. Vlado Kalember nije bio samo član stručnog ocjenjivačkog suda, već je brojnu publiku iznenadio i mini koncertom. Sakuni se ljubavi na ramenu mom i prošlo zaboravi u trenutku tom. Kako i uvijek, najuzbudljiviji dio večeri bila je objava rezultata. A vi sad pjevajte s nama, pjevajte.
Uz prva tri mjesta ove godine dodijeljene su i dvije posebne nagrade. Posebnu nagradu je dobila Patricija Kelemen za izvedbu pjesme Olivera Dragojevića Stine i Oliver Varnoji za izvedbu pjesme Miroslava Škore Svetinja. Treće mjesto pripalo je Mirjani Bauer s pjesmom Mije Dimšić do posljednjeg retka. Drugo mjesto Ladislavu Rodeku s pjesmom Tonija Cetinskog Kao ti. Ti znaš? Ja znam. Prvo mjesto je osvojila Karmela Pajrić, koja je pjevala pjesmu Tereze Kesovije Moja prva i posljednja ljubav. Upitali smo Karmelu što znači za nju nagrada Mikrofon 2019. Ne znam ništa drugo reći da jako sam sretna da sam dobila prvo mjesto i prije dvije godine sam bila ovdje na Mikrofonu, onda sam osvojila drugo mjesto i onda sam bila jako sretna i ne, kao sam i rekla da ne zato sam došla ovdje da osvojim prvo mjesto ili drugo ili treće, nego zbog atmosfere, zbog pjevača, zbog svirača i jer jako volim pjevat. Ti si drag mnogim drugim ženama, a ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me. Iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život. Ne probudi me, za te živim ja, za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi, srećo moja, dugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, moja posljednja i prva.